Slavoni, mislite li vi da su možda, kao što tvrde iz HDZ-a, dijelom politički motivirane strane desne strane? Ja bih prije svega rekla da HDZ sada pokušava ugasiti vatru koja se razgorila nakon svinjske kuge, ali koja tinja već jako dugo, jer su poljoprivrednici, poljoprivreda i sama Slavonija svedeni na koljena. I da se zapravo o tome radi. A svinjska kuga je zapravo došla kao kap koja je prelila čašu i ja mogu razumjeti seljake koji su generalno imali problema s time da si planiraju budućnost, da osjećaju nekakvu sigurnost, da znaju što, kako, koliko trebaju raditi, za koje novce itd., da se sada nalaze pred zidom i da im doista nije jasno, jer HDZ to nije ponudio, što bi oni trebali u periodu u kojem ne mogu uzgajati svinje, kako će to izgledati nakon toga, kako će se revitalizirati poljoprivreda u Hrvatskoj itd. I tu mislim da se zapravo trebamo vratiti na to pitanje što je HDZ sveukupno napravio za poljoprivredu i koji je plan HDZ-a bio za poljoprivredu u ovoj zemlji, jer ono što mi imamo priliku vidjeti da se njihov plan za poljoprivredu svodio uglavnom na dodvoravanje Todoriću, odnosno Bunjevcu.